7100 trenerom upaljeni. I to izmjerite ovako... Čekaj, evo, znači da sve one najviše s posvetom za bijesak i ostale. Odjednom ja, samo. Jači plane! Ajde, bola! Ne raditi ovo kod kuće! Ne radite ovo kod kuće! Bijelo, sve je bijelo. Znači... 7100 petardi. Nije poput. Što i nisi bala našćero? Ostala je samo prazna čaša. Jedna žena. Ovo je deno, brate. Deno. Da tamo ne sve ovo.